savjetnicu ministra zdravstva primarju Veru Katalinić Janković. Zatim predstavnika kabineta ministra znanosti i obrazovanja državnog tajnika Tomislava Paljaka. Glavnog tajnika Hrvatskog olimpijskog odbora gospodina Sinišu Krajača. Upravo u tom smjeru. Sve pohvale, sve zahvale na toj inicijativi, kao i svima vama sportašima, posebno vama olimpijcima, sportašima koji ste prvi upućeni slavnih i svi vi poznati. Vi ste strahovito veliki poticaj tim mladima i njihov uzor. A vas? Prije svega samo bih htjela se kratko zahvaliti zaista svima koji ste došli. Hvala sportašima, jer pošto je Siniša rekao, vi ste uzor djeci. I koliko god se zapravo ovdje ne radi o vrhunskom sportu, kao što znate, nego o zdravstveno usmjerenoj tjelesnoj aktivnosti, meni je neobična sreća i zadovoljstvo i u zadnjih 10 godina pogledati kako nas Hrvatski olimpijski odbor, za kojeg možda griješim dušu, nikad ne bih očekivala da će nas toliko podržati. To nije vrhunski sport, to je održavanje osnovne razine tjelesne aktivnosti. Pa, ali da krenemo s jednom pričom, dopustite, ja ću biti malo emotivna na današnji dan, jer je cijela ova priča za mene pomalo emotivna. Dakle, jutro sam razmišljala i rekla bih da je danas plus minus 10 godina otkako sam sjedila s jednim kineziologom u kultnom zagrebačkom kafiću kojeg sad smijem spomenuti jer je ugašen, a to je Kinoteka. Razmišljajući što napraviti s djecom koja zapravo u školama nemaju gdje vježbati. I tako je sinula ideja mene kao liječnice, Vite kao kineziologa, ideja ovih poligona koji su danas 10 godina kasnije zapravo jedna zaokružena. Eto malo glavu naprijed. Hoćemo poslije. Može na 1, 2, 3. Dođi Dino. Može, dođi Dino. 1, 2, 3. Dođi Dino! Tako, vrti, vrti. To dobra priča. Druga strana po meni. Koljena unutra. Koga boli koljena? Ma ne boli, to bi nas boli. Mene ne boli. To ti je ono kad se ovaj dug dobaci s hopom. Košarku. Košarku. Sve? Ili znate sve, hoćete proći svaki. A, vidi ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedna noga. I onda se mora provući ispod ovog. Šta moramo raditi ovdje? Skoči. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično, pređemo preko. 1, 2, 3, 4, ovdje, šprint. Ajde, probaj še. Pustimo ovdje. Ajde, probaj, čekaj. Bravo. Bravo. Šprint, šprint, šprint. Ovdje.